Treći je dan potrage za preživjelima u ruševinama u Turskoj i Siriji, nakon što je u ponedjeljak te dvije zemlje pogodila serija potresa. Broj poginulih je premašio brojku od 19.000. Islamska zajednica, čim je saznala za potres koji se desio u Republici Turskoj i u Siriji, oglasila se da će pokrenuti akciju prikupljanja pomoći za narod koji je stradao u potresu. Ljudske živote ne možemo vratiti, oni su najveća vrijednost, ali kao ljudi, naša je ljudska, moralna, duhovna obveza da pomognemo onima kojima je potrebna naša pomoć. Sutra će se novčana pomoć prikupljati u vjerskim objektima Islamske zajednice diljem Hrvatske, a uplate je moguće vršiti i na račun koji se nalazi na web stranici Islamske zajednice u Hrvatskoj. Mi smo svjedoci i imali smo taj potres nedavno u Petrinji i u Sisku i znamo dobro što znači ostati bez svog doma i koliko je ta pomoć, koliko bila i da kažemo malena, značajna za svakoga onog do koga dođe. Zato poziv je upućen od strane akademika doktora Aziza Hasanovića, našeg uvaženog muftije, da islamski vjernici u svim vjerskim objektima u Republici Hrvatskoj na dan petka, kada imamo tjednu molitvu džumu, odazovu se prikupljanju novčane pomoći, znači sutra, ali je poziv otvoren svim građanima Republike Hrvatske. Dio građana već se odazvao te su počele uplate na žiroračun. Narod Republike Turske je i nas zadužio kada su bili potresi u Republici Hrvatskoj na način da su odmah djelovali i na stotine kontejnera dostavili u Sisak i u Petrinju. U prvom ovom planu potrebna je financijska pomoć da se, da kažemo, što prije djeluje i kupe na terenu potrebne stvari. Tako da mi idemo sa ovom novčanom akcijom, ali to neće biti svakako kraj. Za stradale u Turskoj i Siriji Hrvatski crveni križ je otvorio donatorski telefon. To je ono što je bitno za građane naglasiti, znači ne skupljamo ni hranu, ni odjeću, ni bilo što drugo što bi trebalo dostavljati na teren, jer je to trenutno nemoguća misija. Znači može se uplatiti na žiro račun, ti žiro računi brojevi i svi pozivni brojevi su objavljeni na našim web stranicama, na društvenim mrežama, znači svugdje su već i mediji su ih dobro prenijeli, odnosno dobro ste nas popratili. Drugo, može se putem donatorskog telefona na broj 060-90-11. Cijena poziva iznosi 0,83 eura. U Tursku su otputovala i tri potražna tima HGSS stanice Rijeka, mobilizirana od strane Ravnateljstva civilne zaštite MUP-a Hrvatske, kao dio modula za urbano traganje i spašavanje iz ruševina u Turskoj.